Ovaj video ne bih baš zvao životnom pričom, nego čisto kratko objašnjenje kako sam zapravo ovo uspio napraviti preko noći. Bila je to 2022. godina. Preciznije, drugi mjesec 2022. godine. Baš me zanima jel se itko sjeća što je tada započelo. Tako je, rat u Ukrajini. Malo je šokantno kada shvatite da će proći godinu dana od kada je taj rat započeo za mjesec dana. Uglavnom, rat u Ukrajini je značio samo jedno za nas investitore. Nafta i gorivo će jako puno poskočiti u cijeni. Mislim da je ovo bila opće poznata činjenica, ali jako malo ljudi je iskoristilo tu priliku. Možda zato što je nemoralno ili vjerojatnije zbog straha. Bajda vi, jedini razlog zašto nemate novaca, a u 20 ste godinama života je zbog straha. Preporučio bih knjigu Bogati tata, siromašni tata da shvatite točno što trebate raditi u životu kako bi imali uspjeh i slobodu. Malo sam sada skrenuo s teme, ali ovu sam činjenicu htio spomenuti već više puta u nekom od svojih videa, ali nikako nisam imao priliku. No, sada kada pričamo o mom ulaganju na pravo mjesto u pravo vrijeme, mislim kako je skroz optimalno spomenuti ovu činjenicu. Da nastavimo, 24. veljače 2022. godine je bio četvrtak, što bi značilo da je market otvoren. Ja sam, na taj dan, par sati prije nego što je Rusija službeno objavila svoju pod navodnicima specijalnu vojnu operaciju ili kako god je već zovu, stavio 500 dolara u naftu, odnosno oko 3400 kuna. Par sati nakon, Rusija je Ukrajini objavila rat. Kada sam išao spavati taj dan, prije spavanja sam pogledao svoj portfolio koji je tada bio samo taj jedan ulog od 500 dolara i vidio kako je dosta narastao. Mislim da mi je tada take profit bio malo manje od 100 dolara. Odlučio sam da neću još izvaditi svoj ulog, to je još jedna lekcija, ako izvadite ulog iz nečega u lošem tajmingu propustiti ćete velike količine novaca. Tu sam i ja na kraju bio pogriješio, vidjeti ćete o čemu pričam za par sekundi. Dakle, stao sam na tome da sam pogledao svoj ulog koji je dobro išao, nakon toga sam stavio još stotinu dolara u svoj ulog i otišao spavati. Znači, sada imam 600 dolara u svom ulogu. Idući dan sam se probudio i vidio kako mi je ulog narastao na 450 dolara, odnosno malo više od 3000 kuna. Ovdje me obuzeo strah i nestrpljivost i izvukao sam te pare. Da sam ih ostavio još taj dan, profit bi mi bio 9000 kuna, ali neka i 3000 kuna je dovoljno dobro. Mislim kada razmislite, jedan 17-godišnjak kada vidi takav novac nakon što nije apsolutno nikakav rad uložio da ga dobije, dakle nije radio za taj novac nego je taj novac radio za njega, odmah proradi impuls i izvadit će taj novac van. Dakle dan mi je započeo sa 3000 novo zarađenih kuna. Sada, što sam napravio sa tih 3000 kuna pitate se pa, pošto je bio petak, taj dan sam izašao van. Bilo nas je jako puno, ja bih rekao čak deset, a ja sam sve redom častio. Nisam naravno potrošio sav taj novac, jer bi to bilo krajnje debilno, ali dobru porciju tog novca smo tu noć popili. Ne žalim se, bilo je lijepo. Što se tiče moralnosti, tu sam i dalje pod upitnikom. Par kolega sam pitao što misle o ovoj priči koju sam sada vama ispričao ako gledaju s moralne strane, a većina njih mi je odgovorila da naravno nije baš najmoralnije, jer ljudi umiru tamo, ali da će svakako gorivo porasti ulagali ljudi ili ne, tako da zašto ne iskoristiti priliku. Što vi mislite? Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako ste uživali u ovome videu, ostavite like, preplatite se ako ste novi na kanalu, manje od 3% vas je pretplaćeno, zapratite me na TikToku i čujemo se u idućem videu.